Ok. Sve vas srdačno pozdravljam. Dakle, kao što smo najavili, današnja tema tiskovne konferencije je izgradnja dalekovoda, odnosno prijenosnog sustava električne energije u Dubravi kraj Šibenika. Ono što pretpostavljam, svi znate, dalekovodi prema svjetskoj zdravstvenoj organizaciji itekako mogu svojim elektromagnetskim zračenjem prouzročiti kancerogena oboljenja. Ovdje bi se osvrnuo konkretno par činjenica koje su jučer iznesene u javnom prostoru, a nisu točne. Naime, jučer je Goran Pauk, župan Šibenske županije, izjavio da je grad donio dozvolu, odnosno da je upravni odjel koji je za to nadležan donio dozvolu za izgradnju dalekovoda. Nadležnošću pojedinih tijela u državi, odnosno lokalno-regionalnoj samoupravi, ovdje se radi o strateškom energetskom projektu i u ovom slučaju odluku je donijelo Ministarstvo graditeljstva, odnosno nadležni ministar Horvat. Naravno, sve uz blagoslov drugog nadležnog ministarstva, to je Ministarstvo zaštite okoliša i energetike sa ministrom Tomislavom Čovićem. Ali da su očito i gradonačelnik Burić koji mudro šuti i župan Goran Pauk napravili jedno veliko ništa. Odnosno, oni su blagoslovili dozvolu, lokacijsku dozvolu od strane ministarstva. Dakle, to je ona procedura koju mi moramo znati. Dakle, prvi glavni i odgovorni u ovoj cijeloj hijerarhiji opet će biti predsjednik vlade Andrej Plenković, odnosno njegovi resorni ministri, odnosno njegova ministarstva. A i naravno župan Šibensko-kninske županije koji uopće nije upoznat s ovim činjenicama, odnosno s procedurom kako treba ići. Treća je stvar da će sada ovdje ove odluke na koncu blagosloviti županija Šibensko-kninska kroz donošenje prostornog plana, a nakon toga i planom nižeg reda, odnosno prostornim planom, odnosno planom uređenja grada Šibenika i grad Šibenik. Riječima ovdje se traži mišljenje HEP-a, odnosno HOPS-a, znači Hrvatskog operatera prijenosnog sustava. A HOPS je direktno preko nadležnog ministarstva sam sebi dao dozvolu. Dakle, sada će HOPS opet biti pitan da li se slaže sa svojom odlukom od nadležnog ministarstva graditeljstva, od HOPS-a, od HEP-a, dozvolu za ono što su HOPS i HEP zapravo već uvrstili u prostorni plan, prejudicirali, odnosno sami sebi dali dozvolu. Evo, ja mislim da sam bio jasan, ako vas još treba neka informacija, ja sam na raspolaganju. Nego se radi o jednoj realnoj opasnosti. Elektromagnetska zračenja od dalekovoda ovakve snage izazivaju, odnosno potencijalno mogu izazvati rak, odnosno to su kancerogena zračenja i to nisu izmislili stanovnici Dubrave, nego to tvrdi Svjetska zdravstvena organizacija.